Evo, nalazimo se u kazamatu 11. Utvrda ima 15 kazamata ili 15 niša. Pravilan izraz je kazamat, ali kraće je niša. Pa pogledajmo na šta liči sada, samo nakon pol satnog ili sat vremena zahvata. Znači, vrata sam potpuno osvježio. Najvažnije su ovi šarniri jer je sve zapeklo. Vidi se da ono, kapljice vise. Ide to sad. Dole sam bacio sa škovacerom prašinu. Ovo ogroman sloj prašine da bi se što manje prljalo. I sad je ovo dovedeno u relativno pristojno stanje. Najvažnije su ovi šarniri. Ti, ta 4 komada. I da sam ove rupe proširio. Jer sve se imbrlalo. Znači, potpuno imbrlano. Sve sam lijepo imbrla. Tu je lokoc, tu je škova cera, još ima prašinu, tu je flomaster, tu je, malo sam sjeo, dole na dnu kazamat 11. S brusilicom sam, znači, specijalno proširio rupe, s brusilicom sam doradio šta je trebalo. I sad je to. Barem tako da su svaka vrata, a posle će moći doći i u boju. Ovdje će ta smjesa VD505, neka specijalna uljna smjesa koju ja koristim, će vrlo brzo otići. U kakvom je stanju kazamat? Pa vidi se, ima ono dva prsta prašine. Sve je prljavo, sve je dotrajalo. Zidovi su potpuno. Ono, sve pada, ne. Sve je struljilo je. A struljilo je zato što ne znate koristiti utvrdu. Znači, ova utvrda mora biti zatvorena, onda se unutra napravi temperature. Ne smiju biti prozirna vrata. Moraju biti drvena vrata, to jest moraju biti od lima. Ovako. I sad ova vrata isto zapamtite kako na šta liče, pa ćete vidjeti malo kasnije u sljedećem videu nakon zahvata. Naravno, donesam si reflektor, donesam si milion kilometara protočnog kabla. Ovo ću isto pomesti kad stignem. Sad tu ima ono 10 cm prašine, ali sve je zgnjililo, ne. Cijeli kazamat, sve stepenice, sve je zamesti i oprati. Ovaj kazamat 11, on je specijalni jer ima i ove stepenice za ići na kat, to je znači jedina konektura. Kako je to zapušteno, je ovako. Tako. Tako je to dovedeno kod nas na Balkanu sve, ne. Sve sjebano je bilo. Ja se izvinjavam što psujem, ali ona stvarno jedna vrlo važna utvrda. Naravno, svaka je važna, kao što je važna bubreg i jetra i srce i mozak, sve je važno. Cijela utvrda je zgrafitirana, a ovi prije koji su čistili i bacali su smeće gdje god je ko stigao, to je sve propalo, struljilo, neke kutije, dobro, ovo je za muzej. Ovo nije za ništa drugo nego za muzej. Sad ću vam pokazati što se desilo sa prošljim vratima. Ovo su prošla vrata, ne znam da li ih vidite. Znači, potpuno su zgnjilila, to trava leže na podu i potpuno su u kurcu. Ta vrata koja sam sad sa VD-om 505 bila su ono, potpuno korozivna. Znači, sve je iskorodiralo. Da ne govorim na šta, o kakvom stanju je pod i to sve skupa. Ono. Pogledajte korozija šta radi. Korozija ne jebe nikoga, ko ni gravitacija, ne vjeruješ. Kom pa skočiš sa 16. kata pa ćeš vjerovati gravitaciji ili nećeš vjerovati, ne zanima me. Tako je korozija. Sad gledajte ovaj zvuk. Jer ovo ne da nije vidjelo ulja, nego nije vidjelo godinama. Pojačaj na najjače, pojačaj na najjače, da čuješ šta je entropija, kako je sve išlo u tri pičke materine.
Tako su bila i ona prošla vrata i sad njima isto treba napraviti postupak. Užas, jel da užas, teški užas, užas, aaa, koji zvuk jebate. Let čovječe, sve sjebano, sve otišlo u kurac. Iako se nešto ne poduzme, i ovako je propalo sve. A korozija je svugdje napravila na ovim bačenim komadima svoje, ne. A to su neki komadi će biti za muzej. I ovo su vratno tako pištala i škripala, ne. Šta mogu već jedino obući rukavice? Aj, ne moram obući rukavice, mogu obući krpu, pa vam pokazati kako nakon kratkog zahvata lijepo. Vidite kako lijepo sad radi. Potpuno sve sam ono, nema komadića da nisam. Čak i ovo dole, od ispod, svi svaki komadić sam sredio. Tu sam prevrnuo malo pinel svoj, ali nije mu ništa. E, tu sam stavio sve na krpu. To je sve na prašinu, to malo što sam zakapao, nije ništa pored ovih grafita, klitoris. I ove prljavštine i teške entropije. A samo da je utvrda čista, da se ono sredi, pogledajte na šta to liči. Taj kazamat 11, ne. Sad pogledajte vrata kako izgledaju i kako će izgledati nakon mog bunkermenovog zahvata. Cijelu tvrđavu su izgrafitirali, ne. Ajmo još ovako pogledati. Znači, slojevi prašine su ono ovdje. Evo, možemo izmjeriti. Toliki je sloj prašine. A da ne govorimo kako se sve istrusilo, kako je sve korodiralo, kako je sve otišlo u klinac, ne. Ovo su ti grafiterski sprejevi. Čime su oni to izgrafitirali. I to će zlaje sve počistiti. Evo, dajte još malo prašinu, prljavštinu. I kakvi smo mi kao ljudi, a kako se mi odnosimo prema kulturnoj povijesnoj baštini. I to najvećeg ranga. Znači, u rangu arene. Jer pogledajte, ovo je rang arene, ne? Dobro, mislim, sad je rang džungla i šiblja, ne? Jer je sve otišlo u klinac. Sve isprovaljeno, svi prozori, ova prva dva desna, ova druga dva lijeva, svi prozori, sva stakla, sve je dotrajalo, sve su dečki porazbijali, sve su izgrafitirali. Ok, ovo je bio samo video o kazamatu 11. Utvrde ima 15 kazamata, ulazni kazamat ili ulazna niša broj 1, pa ide broj 2, 3, 4, 5 i tako sve do broja 15. U smjeru kazaljke na satu. A može ići naopačke, uvisi kako je projektni zadatak. Ok, kazamat po kazamat ću snimiti, snimit ću više puta tokom radova i sve što budem stigao, tako da vidite o čemu se radi, kojom brzinom se može zapravo dovesti taj prostor. U kakvu takvu pristojnost, ne? Barem što se tiče metle i malo vode, malo deterđenta, ne? Hvala vam na gledanju. Bio je ovo Zlatko Deveđić, predsjednik Nacionalne udruge za fortifikacije Sportmuzila iz kazamata 11. Hvala na gledanju. Nacionalna udruga za fortifikacije, predsjednik udruge Zlatko Deveđić, NUF Pula.